ovoj sedmici smo pojačali što se tiče muzičkih sadržaja i koncerata koje bi grupe trebalo održati u gradskom parku. Mi se samo nadamo da će temperature biti na našoj strani kao što su bile i prošle godine, zato što to predstavlja u biti mali problem za bendove koji trebaju nastupiti. Ono što nas očekuje, dakle večeras je Zippo band, oni tradicionalno obilježavaju svake godišnje veliko kladušno godišnje doba, pa tako i ovu zimu. Zatim nastupit će Eli Ramić i Fijasko band i imamo i grupu Camino Verde koja prvi put nastupa na velikokladuškom godišnjem dobu zimi. Ja vjerujem da će to u narednoj godini ponoviti nekoliko puta, jer naši sugrađani zaista vole ove bendove. Ono što je zanimljivo i što sugrađanima treba biti od posebnog značaja jeste upravo ponuda ugostitelja, kako ste rekli na početku. Dakle, ove godine i oni su podigli svoje ljestvice. Jako puno je tu sadržaja koji nude i sigurno vrijedi posjetiti svaki dan bez obzira na muzički sadržaj koji se održava u gradskom parku. A ono što nam je važno jeste napomenuti da će u ovom periodu također biti završnica malo nogometnog novogodišnjeg turnira u gradskoj sportskoj dvorani, jer naši sugrađani također vole pratiti ovaj sportski događaj za uoči nove godine. I ono što je prvi put nakon dugo vremena što ćemo imati jeste doček nove godine na Trgu mladi, gdje će nas zabavljati grupa Aukus Benda i naš gost Alen Islamović. I vjerujem da će i to građanima biti dovoljno da dođu u Trg i da u Čarši dočekamo ovu 2019. godinu. Evo da nam kažete kako su utisci građana, da li su vam već nešto govorili, da li su podijeli mišljenja? Pa jesu, oni su u biti jedva dočekali, imali smo jako puno upita kad starta, da li starta ranije nego što je uobičajeno. Evo, mi smo se nekako držali prakse od prošle godine i započeli kad je zvanično i započela zima u našem gradu. Sadržaj će trajati do 10.1. Što se tiče gradskog parka, mislim da oni će tu završiti 3.1. jer naši ugostitelji vjeruju da je to u biti vrijeme kada će i naši sugrađani napustiti našu čaršiju, nažalost otići opet u svoje domove i na radna mjesta u evropske zemlje, ali vjerujem da će do tada biti jako puno sadržaja gdje će naši ljudi moći uživati i da im se to neće činiti da će biti prekratko. Evo, uvijek iskoristite ovu priliku, ne znam, uputite čestitku građanima za predstojeći novogodišnji praznik. Naravno, evo, ja ću iskoristiti priliku, jer danas radim ovaj prirod svim građanima katoličke vjeroispovijesti da čestitam Božić, da im zaželim sve najbolje, a jednako tako svim našim sugrađanima i u domovini i ovdje kod nas želim sretnu i uspješnu 2019. godinu. Naravno, evo, moramo reći poziv za novu godinu, doček ove godine, vjerujem da će biti ludnica. Pa mi isto vjerujemo da hoće, nismo imali stvarno dugo godina, nije bio doček u našoj čaršiji, nekako valjda nije bilo vrijeme, ali mi smo ocijenili da uz razgovor prošle godine da smo ipak trebali podići tu ljestvicu, to jesmo. Naravno, ono što nas očekuje i vatromet za novu godinu, tako da jedino što trebamo se pomoliti jeste da nas vremenske prilike posluže i da zaista svi zajedno uživamo i ispratimo ovu staru, a dočekamo novu 2019.